Zdravo, dobrodošli u top 5 pasa, najjačih pasa na svijetu. I na petom mjestu je Husky. Znači, samo njegovo dobro što ima jeste refleks i brzina, a ostalo jedno je isto dobar. Lep mu izgled ovako i volio bi vi da imate ovako jedno. Na četvrtom mjestu je Doga. Ona je isto visoka i jaka, ali nije toliko jaka kao Pitbull i Kangal i ostalo. Znači, ona je na četvrtom mjestu, njegova, da kažem, njemu što pomaže jeste visina i nastavljam dalje. Na trećem mjestu je američki Stafford. Njegova isto ko Pitbull slično. Njemu pomaže jaka vilica zato što je nabilan. Na drugom mjestu je Kangal. Kangalu pomaže veliko tijelo i visina veća od čovjekaca 3 glave možda. Kad je baš najedrastao, kad su spremni na noge i on je po meni najsnažniji, a stavio sam ga na drugo mjesto. Zato što na prvom mjestu je Pitbull. Vidite, on je najjači po meni pas, ali i Kangal isto jak. Jak mu je ujed i kad ujede ne pušta. Isto je nabilan. Vidite, kićana ovdje izbacio. Šans. I to bi bilo to. Pozdrav ako vam se svidao klip, lajkujte i subscribeujte. Vidimo se u sljedećem. Pozdrav.